Opće prihvaćen je stav kako su djeca bez roditelja, ona odrasla u domu, jadna. Sažaljevamo ih. Ponašamo se prema njima kao prema onima kojima nešto nedostaje, koji su zakinuti. A onda se dogodi netko poput 26-godišnje Sedine tko nas doslovno izuje iz cipela. Ostavljena kao dijete, niti u jednom trenutku svog života ona zbog toga nije žalila, niti skupljala patetične poene. A ne. Ona je naumila ostvariti san, biti među skijaškim legendama. I zato se u siječnju iz Sarajeva uputila prema Sljemenu gdje se održavala utrka. Zašto su tu djevojku toliko zaraznog optimizma proglasili snježnom kraljicom? I zašto je Kostelić izjavio kako se film umjesto o njemu trebao snimati o Sedini? Pogledajte u priči Kristine Čorak. Ovo sam znači ja kad sam bila beba i ovo je slika iz Njemačke za vrijeme mog boravka tamo. Ovo je ono kad su me drugi oblačili. S vrha ormara izvukla je uspomene. One kojih se uvijek rado prisjeti i zbog kojih joj na usnama zatitra osmijeh. Fotografije na kojima je okružena najmilijima. Tada nije bilo mobitela, mi nismo imali nikakvu tehnologiju, nego smo stvarno se samo družili i stvarali te jake veze koje i dan danas traju. Veze s obitelji kojoj nije pripala zakonima prirode, već onoj koju je odabrala srcem. Po rođenju ostavljena je u domu za nezbrinutu djecu Bjelave, a dio najmlađih dana provela je u Njemačkoj. S 5 godina došla je u SOS dječje selo u Sarajevu i tu počinje njezina, kako kaže, sretna priča. Svoje djetinjstvo bih opisala kao prelijepo i puno, da kažem, izazova i iskustava koje sam doživjela u selu. Imala sam mogućnost da se ostvarim na raznim poljima. Ne osjećam nikakvu, da kažem, nostalgiju, da patim za tim, da bih voljela da sam rasla sa roditeljima. Ne. Znači, često pomislim i da možda se ne bi ostvarila ovako dobro, da sam ja odrasla zapravo u okruženju obitelji. Osnivač SOS sela i sam je kao dijete ostao bez roditelja. To ga je nagnalo da osnuje takvu vrstu humanitarne organizacije. Plan je bio spojiti žene koje iz nekog razloga ne mogu imati biološku djecu i djecu koja su ostavljena ili su ostala bez roditeljske skrbi. Više je to od institucije. SOS selo djeci pruža toplinu pravog doma, osjećaj pripadnosti obitelji. Svako dijete dobije SOS braću, sestre i ono najvažnije, majku. Mene je prvenstveno odgojila moja mama Hidajeta Džanlagić. To je mama koja me dočekala i koja je dan danas sa mnom. Najviše zasluga za ono što sam ja danas i što ljudi prepoznaju u meni je u stvari rezultat njenog rada sa mnom. Divan je osjećaj. Ja sam inače, uvijek govorim srcem, ušla u ovo. Mislim da oni to osjećaju i ja sam tu jednostavno, oni su moj život, to je sva ta djeca sad ima i odraslih ljudi. Oni su dio mog života, ja računam u životu na njih i oni mogu na mene. Lijep je osjećaj da nisi sam. Već 21 godinu Hidajeta ima tu ulogu. Ona je majka tuđoj djeci. Odgojila ih je 15. Najveći izazov je bebu dovesti do neke stepenice u njegovom životu, da bude čovjek, da bude uspješan, eto koliko se može, tako. Pa odgajati je veliki problem. Suze i smijeh, zajedno u svemu, oduvijek. Vermina inače nije nadarena za sport, tako da se u tom domenu nismo družili. Ja kad se potrudim, ja sve mogu. Ona se trudi i to cijenim kod nje, ali sad da... Skijanje, tu sam možda ponajbolja. Da. Vermina je prva beba SOS sela i njezina najbolja prijateljica cijeli život. Danas ona ima svoju obitelj, ali njih dvije vežu duga povijest i snažne uspomene. Osvaja osmijehom, osvaja tom iskrenošću nekako. Kad bi bila nesretna, ono kako tinejdžer znaju pastu velike neke tuge i to, ona uvijek bila sva lepršava i isto kao da nije to nikad preživljavala taj neki pubertet. Mi nismo
ti koji se trebaju žaliti. Znači, mi imamo jako lijepo i sretno djetinjstvo i da kažem iskustvo koje je nas ojačalo kao osobi. Mi smo postali i zreliji i odgovorniji i savjesniji, da tako kažem, po pitanju života nego djeca koja dolaze iz bioloških porodica. Ova 26-godišnja Sarajka se nakon srednje grafičke škole odlučila za studij pedagogije. Trenutačno je pri kraju 5. godine Filozofskog fakulteta. Filozofski fakultet upisala sam iz razloga što sam htjela da tu svu ljubav koju su odgajatelji prenosili na mene i ja jednoga dana prenesem na druge. A isto tako i ono što je jako važno jeste da malo promijenim svijest kod ljudi po pitanju djece koja dolaze iz dječjih sela i iz domova. Prvenstveno zato što nas ljudi smatraju drugačijima i možda da ne možemo postići jednako onoliko koliko mogu djeca iz bioloških porodica. Tamo je upoznala još jednu prijateljicu, koja joj i danas čuva leđa. Izuzetan je prijatelj, velika podrška, neko koga ne zna pomoći. Milion slučajeva je bilo, na sred ceste nešto da se zadesi. Trči da mu pomogne, ne da žuri, već stvarno trči da pomogne. Njena dobrota, njena istrajnost onome što krene da radi i sama podrška svakome. I ako ona u nečemu ne uspije, savjetuje druge koje su njene bile greške pa da ovaj drugi može da uspije. Koliko je sama dosljedna savjetima koje daje drugima, dokazuje sve ono što joj se događa posljednjih nekoliko mjeseci. Cijeli je život zaljubljena u skijanje. Kao djevojčica gledala je natjecanja i kraj televizijskog ekrana imitirala omiljene skijašice. Najznačajniji na ovoj kacigi jesu Ivica Kostelić i Janca Kostelić. Hoću da kažem da su to skijaši uz koje sam ja, da kažem, zavolila skijanje, o kojima sam ja pisala dnevnike i dnevnike. To je znači startni broj zapravo nije startni broj, nego dres od Mikaele Šeflin. Dogovorile smo se u restoranu Vidikovac da meni baš ostavi broj, što je ona stvarno ispunila obećanje. Pošto je vidjela koliko sam sretna, onda je rekla evo ti i šampanjac, evo ti i cvijeće i naravno uspjela sam da donesem u onom stanju u kojem je ona meni to i dala. Način na koji je Sedina došla do svega o čemu je kao dijete sanjarila je ono što njezinu nevjerojatnu priču čini još nevjerojatnijom. Htjela sam da će se obilježiti 50 godina skijanja u Hrvatskoj, ali hoću ići, neću ići, nije bilo je samo pitanje dana kad ću otići. I kad sam vidjela šta se planira uraditi, da se planira u Bakačevoj napraviti staza, da dođu svi legende skijanja, ja sam rekla, ja idem i na to, moram. Stigla sam, ja dolazim, a predamnom isto tako kao da se otvara put, samo da ja dođem do ograde. Skijaš za skijašicom, tako spuštali su se sve legende do legende i ja nisam mogla da vjerujem šta gledam. U njezinoj je glavi zavladala potpuna euforija i odlučila se na korak na koji bi se malo tko usudio. Kad su se skupile sve legende da naprave kao zajedničku sliku, ja sam rekla sad ili nikad. Preskočila ogradu i priđem Tini i rekao Tina! Tini Maza rekao daj da se slikamo, molim te. Ja se tresem, ruke mi se zaledle, kaže ona meni kao da ja ću slikati. I onda ona uzela da se slikamo i u tom Janca i Ivica, slikam se sa njima, Alberto Tomba, Niki Hos i tako dalje. Upravo taj korak hrabrosti i simpatične ludosti omogućio joj je poznanstva koja će trajno obilježiti njezin život. Kada se večer približavala kraju, cijelu je pažnju usmjerila na to da nabavi karte. Opće prihvaćen je stav kako su djeca bez roditelja, ona odrasla u domu, jadna. Sažaljevamo ih. Ponašamo se prema njima kao prema onima kojima nešto nedostaje, koji su zakinuti. A onda se dogodi netko poput 26-godišnje Sedine tko nas doslovno izuje iz cipela. Ostavljena kao dijete, niti u jednom trenutku svog života ona zbog toga nije žalila, niti skupljala patetične poene. A ne. Ona je naumila ostvariti san, biti među skijaškim legendama. I zato se u siječnju iz Sarajeva uputila prema Sljemenu gdje se održavala utrka. Zašto su tu djevojku toliko zaraznog optimizma proglasili snježnom kraljicom? I zašto je Kostelić izjavio kako se film umjesto o njemu trebao snimati o Sedini? Pogledajte u priči Kristine Čorak. Ovo sam znači ja kad sam bila beba i ovo je slika iz Njemačke za vrijeme mog boravka tamo.
Ovo je ono kad su me drugi oblačili. Svrha ormara izvukla je uspomene. One kojih se uvijek rado prisjeti i zbog kojih joj na usnama zatitra osmijeh. Fotografije na kojima je okružena najmilijima. Tada nije bilo mobitela, mi nismo imali nikakvu tehnologiju, nego smo stvarno se samo družili i stvarali te jake veze koje i dan danas traju. Veze s obitelji kojoj nije pripala zakonima prirode, već onoj koju je odabrala srcem. Po rođenju ostavljena je u domu za nezbrinutu djecu Bjelave, a dio najmlađih dana provela je u Njemačkoj. S 5 godina došla je u SOS dječje selo u Sarajevu i tu počinje njezina, kako kaže, sretna priča. Svoje djetinjstvo bih opisala kao prelijepo i puno, da kažem, izazova i iskustava koje sam doživjela u selu. Imala sam mogućnost da se ostvarim na raznim poljima. Ne osjećam nikakvu, da kažem, nostalgiju, da patim za tim, da bih voljela da sam rasla sa roditeljima. Ne. Znači, često pomislim i da možda se ne bi ostvarilo ovako dobro, da sam ja odrasla zapravo u okruženju obitelji. Osnivač SOS sela i sam je kao dijete ostao bez roditelja. To ga je nagnalo da osnuje takvu vrstu humanitarne organizacije. Plan je bio spojiti žene koje iz nekog razloga ne mogu imati biološku djecu i djecu koja su ostavljena ili su ostala bez roditeljske skrbi. Više je to od institucije. SOS selo djeci pruža toplinu pravog doma, osjećaj pripadnosti obitelji. Svako dijete dobije SOS braću, sestre i ono najvažnije, majku. Mene je prvenstveno odgojila moja mama Hidajeta Đalnović. To je mama koja me dočekala i koja je dan danas sa mnom. Najviše zasluga za ono